Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Vrijeme je ukusnih i finih krafni, a danas ću ih spremiti malo drugačije. Krafne se obično prže u ulju, no ovaj puta ću vam pokazati odličan recept kako ih možete spremiti u pećnici. Ove krafne jednako su dobre kao i klasične, a najvažnije je da nisu nimalo suhe. Dodala sam im i preljev od nutele, kao i prepržene lješnjake i šarene mrvice, no vi ih možete spremiti i u drugim kombinacijama. Pridružite mi se i pogledajte kako napraviti ove odlične krafne. Za ove krafne trebamo brašno, šećer, mlijeko sobne temperature, maslac, jaja, svježi kvasac, sol i cimet šećer. U veliku posudu prebacit ću brašno, sol i veći dio šećera. Ovom manjem dijelu šećera dodat ću kvasac, namrvit ga. Unutra ću staviti 6 žlica mlijeka. Bitno je da mlijeko bude sobne temperature. To ću dobro izmiješati. Kvasac se treba otopiti. Tako. Sad ćemo promiješati sastojke u velikoj zdjeli. Kad ste sastojke promiješali, unutra dodajte potopinu kvasca. Nastavite sa miješanjem. Tako. A sad ćemo u smjesu dodati istopljeni maslac. Stavite maslac u posudu na štednjaku. Ovo je moje sobne temperature, pa će se brže otopiti. Uključite štednjak i počnite s miješanjem. Maslac se otopio, gasim štednjak i odmah ga prebacujem u našu smjesu. Sve ću izmiješati dobro. U smjesu ćemo sada dodati jaja. Prvo ih malo gore razmutite, a onda umiješajte u smjesu. Smjesu promiješajte par minuta, dosta je gusta, zato sam sad prešla na kuhaču, s njom je sve ipak malo lakše. U smjesu ću sada dodati dio mlijeka, sve izjednačiti, dodat ću i drugu polovicu mlijeka, te cimet šećer koji služi za finu aromu. Ako niste ljubitelj cimeta, možete dodati samo vanilin šećer ili koricu limuna. Miješajte da dobijete gusto jednolično tijesto. Ovako umiješano tijesto ostavit ćemo da odmara. Mora udvostručiti svoj volumen. Stavljam foliju. Malo ću je zategnuti. Evo ga. Ostavljam tijesto da udvostruči veličinu. Tijesto je lijepo naraslo. Premjestit ću ga. Tako. A sad ćemo ga i razvaljati. Pobrašnit ću površinu. Uzet ću dio tijesta. I njega ću pobrašniti. I sve ću sada razvaljati na oko centimetar debljine. Vrijeme je da režemo oblike. Pobrašnit ću rezač. Na taj način ćemo lakše isjeći krafne.
Lako se daju oblikovati. Evo ga. A sada ću sa malim kalupićem napraviti rupu u sredini. Isto ću ga umočiti u brašno. Maknut ću višak tijesta. Njega ćemo upotrijebiti za izradu novih krafni. Pomoću vilice maknut ću unutrašnjost krafni. Evo ga. I sad ćemo krafne prebaciti na protvan. Ostavite razmak između dvije krafne oko 2 do 3 cm jer će se one još dizati. Prva tura je gotova. Krafne ću prekriti sa čistom krpom i ostaviti još da se dižu pola sata. Na isti način ćemo pripremiti i ostale krafne. Evo ga, završila sam i treći protvan. Ukupno su mi ispale 24 krafne i sada i ove stavljam da se dižu. Prošlo je pola sata od kad sam stavila prvu turu da se diže. Evo ga. Baš su se lijepo digle. Idemo sa njima u pečnicu. Krafne se peku u zagrijanoj redni na 190 stupnjeva 12 minuta. Pečnica je odzvonila. Naše krafne su pečene. Dobile su prekrasnu zlatnu žutu boju. Vadim ih van na hlađenje. Odmah na pečenje stavljam i preostale ture. Za preljev i ukrašavanje trebamo nutelu, vrhnje za šlag, šarene mrvice i lješnjake. Dok se krafne peku, narezat ću lješnjake za njihovo ukrašavanje. Narežite ih što sitnije. Lješnjaci su narezani i spremni za prženje. Uključit ću tavu da se zagrije i prebaciti lješnjake. Za ukrašavanje se mogu koristiti i sirovi lješnjaci, no ovako pečeni bit će puno ukusniji i dati bolji okus našim krafnama. Nećemo ih previše prepeći, nego taman da dobiju lijepu zlatno žutu boju. Lješnjaci su gotovi, baš su fino zamirišali i stavljam ih sa strane. Lješnjaci su se ohladili, prebacit ću ih u posudu i spremni su za ukrašavanje. Prije ukrašavanja napravit ću preljev od nutele, sipat ću vrhnje za šlag koje treba biti sobne temperature u nutelu i sada ću sve dobro izmiješati. Potrebno je neko vrijeme da se nutela rastopi, a do tada sve vrijedno miješajte. Smjesa se počela povezivati. Još malo da se rastope sitne grudice u njoj. I naš preljev je spreman. Konačno je došlo vrijeme za ukrašavanje krafni. Umočit ću krafnu u nutelu. Nožem ću maknuti višak. Ukrasit ću sa lješnjacima. Idući red ću napraviti sa šarenim mrvicama. Lagano posipajte i nemojte pretjerati. Sebe moram stalno na to podsjećati.
Ove krafne toliko dobro mirišu da jedva čekam da budu gotove. Naše krafne su gotove, stavit ću ih sa strane da se preljev stvrdne i onda poslužiti. Konačno sam dočekala, krafne su gotove i spremne. Kamerman je već uzeo jednu i kaže da su baš dobre. No ništa još nije službeno dok ja to ne potvrdim. Navalila ti, jel? Pa kad su tako dobre. Moram reći da je u pravu, iznimno su ukusne. Ove krafne iz peklice imaju okus poput pravih, no definitivno su manje masne. Zahvaljujući maslacu nisu uopće suhe, a cimet šećer dao je finu aromu i miris koji se provlači cijelim tijestom. Naravno, preljev od nutele daje završni dojam kojeg ne treba puno opisivati, a preprženi lješnjaci s njime se savršeno slažu. Ako vam se svidio naš današnji recept, kliknite ovdje i besplatno se prijavite na naš kanal. Svakako posjetite i našu web stranicu receptura.com. Bye!